Svjetski susret Spačeka ove godine će se krajem srpnja po prvi puta održati u Hrvatskoj, u Samoboru. Riječ je o najmasovnijem okupljanju vozača i simpatizera Citroenovog legendarnog automobila, koje se neprekidno održava od 1975. godine. Očekuje se oko 3000 vozila i više od 12000 sudionika iz preko 30 zemalja svijeta. Ovaj susret izabran je među 30 top događaja u Hrvatskoj u 2019. godini u potpori Hrvatske turističke zajednice i to kao jedini događaj u Zagrebačkoj županiji. Organizira ga hrvatski 2CV Citroen klub sa sjedištem u Samoboru. Pripremaju se i brojna popratna događanja poput avanturističkih vožnji kroz Hrvatsku, ali i proslava 100 godina Citroena. Samobor ovim ne samo da prezentira sebe kao grad, već i cijelu Hrvatsku kao poželjnu turističku destinaciju.